Priprema za sezonu grijanja uveliko je počela u seoskim školama, koje za zagrijavanje prostorija pretežno koriste drva, a đake očekuju tople učionice, poručuju iz Ministarstva prosvjete. Pratimo kretanje cijena i bez obzira što se očekuje poskupljenje, odnosno visočija cijena, Ministarstvo će za zagrijavanje objekata svih vaspitno-obrazovnih ustanova obezbijediti sredstva kako bi naša djeca, učenici i zaposleni boravili u prijatnom ambijentu. Cijena je prošle godine bila oko 40-45 eura, međutim očekuje se da će ove godine biti visočija, pa prema podacima kojima sada raspolažem, za ovu namjenu biće potrebno obezbijediti oko 270.000 eura. Dok neke škole tek namjeravaju da upute dopis Ministarstvu za sredstva, osnovna škola 18. oktobar Sabijoča i Šćepan Đukić iz Lijeve Rijeke su to već učinile. Potrebe naše škole za ogrjevom su 50 metara drva. Kao i svake godine do sada, nakon upućenog zahtjeva očekujemo da će ministarstvo uplatiti sredstva na račun škole, a drva ćemo poručiti mi kako je predviđeno tenderom. S obzirom na to da se u našoj školi koriste pećina drva kako bi se prostorije zagrijale, a ogrjev koristimo od septembra do početka maja, prethodnih dana poslali smo dopis Ministarstvu prosvjete. Za 50 metara drva koja su potrebna našoj školi, očekujemo sredstva iz Ministarstva prosvjete. Prema podacima sa kojima trenutno raspolažu iz Ministarstva prosvjete ističu da je za predstojeću sezonu grijanja školama predviđena nabavka oko 4500 kubika drva.